25. godinu u Splitu se na danima klasične gitare okupljaju vrsni glazbenici. Među njima i svjetska gitaristička zvijezda Petrit Ceku, miljenik publike i kritike koji je na večerašnjem koncertu u crkvi Sestara Anđela prvi put odsvirao svih 6 Bahovih suita za violončelo koje je za gitaru priredio maestro Valter Dešpalj. Gitaristička zvijezda svjetskog ugleda Petrit Ceku oduševio izvedbama Bahovih dijela. 6 suita na jednom koncertu uspjeh je dostojan majstora muziciranja. Htio bih podijeliti sa slušateljima nešto što sam doživio sam prilikom snimanja Bahovićeva suita u Španjolskoj. Doživio sam naime njih 6 kao jednu cijelinu. To je znači njih 6, ako gledamo ukupno, to je dosta velika glazba. Ali onda kad sam spajao u cijelinu, shvatio sam da u biti njih 6 stvaraju jednu veliku suitu, šesterostavačnu, kao što je svaka suita šesterostavačna. Isti program Ceku je prošle godine snimio za španjolsku izdavačku kuću Eudora Records, a hrvatskoj premijeru čuvao za Split. Mislim da je Split to zaslužio. Split je dao mnogo sjajnih gitarista, od profesora do mladih nada koji osvajaju nagrade po cijeloj Europi. I evo je zbilja jedan praznik gitare i rekao bih večeras će se Split upisati u povijest hrvatske gitarističke scene. Uz ovu premijeru Bahovih suita, 5. dani klasične gitare u Splitu publici su donijeli još jednu glazbenu poslasticu. Sjajan koncert poznatog splitskog gitariste s grčkom adresom Mislava Režića, koji prvi put u Hrvatskoj promovirao svoj novi album. Festival u subotu zatvara splitski gitaristički kvartet.